Idemo u najnovije kripto vijesti, kripto teme, kripto valute. Otvaramo odmah sa komedijom kad su kripto valute u pitanju pa nastavljamo sa mnogim drugim temama. Pozivam vas od srca, ostanite do kraja ovog videa. Biti će jako zanimljivo. Bitcoin je pao, kripto tržište opet pada za 5-6%. Neki su pali za desetak posto. Što se dogodilo? Što je uzrokovalo tome? Što možemo očekivati? Puno je tema ovdje na kanalu za početak, dajte jedan jedini like samo i puno ćete mi pomoći u razvoju ovog kanala. Hvala vam najljepša, hvala i vama koji nećete dati like, puno mi znači vaša podrška. Mi odmah idemo na temu broj jedan, jednostavno morao sam sa ovim otvoriti, morao sam sa CNBCM koji širi takav fad. Ovo je nevjerojatno, ovakvi stvari smo se nagledali u povijesti poznati investitor je uzrojan, pazite, zato jer kripto se može koristiti za otmice, za prodaju djece i tako dalje. Pazite vi kakvu oni vijest guraju, kakav narativ se gura, kakvo gađenje kriptovaluta. Poznati, opće poznati, statistički, milijon puta provjeren podatak je 1%. 1% svog kriminala u svijetu, svih mafijaških aktivnosti pranja novca, otmica, prodaje droge, ubojstava, naručenima, bilo čega. Sve što je kriminal u svijetu, 99% svega se plaća u dolaru, 1% u kriptu. I oni guraju vamo narativ da je kripto taj bad guy, da je kripto problem jer će neko trgovati organima, jer će neko naručiti ubojstvo, jer će neko oteti djecu. Pazite, CNBC, Idemo dalje kad su mediji u pitanju dobre sam volje, odmah nastavljamo, odmah nastavljamo na ovu vijest koja je lijepo skrivena prije dosta, dosta vremena i sad su razapeli Coindesk. Zašto? Kevin O'Leary koji je sada u žiži napadanja, čovjek koji je čini se malo više upetljan u FTX priču, čovjek koji i dalje reklamira i pozitivno govori o Sam Bankmanu, o tome da bi opet s njim radio posao i tako dalje. Iskopali su ovaj njegov članak iz 2022. godine, star nekoliko mjeseci u kojem on govori da je potreban jedan panic event da je potrebno nešto da uzdrma tržište da je potrebno nešto loše da se dogodi da kripto tržište padne da bi oni veliki investitori mogli onda ulagati unutra. I sad moramo podvući crtu. Ja već dugo vremena govorim da je potrebno nešto da se dogodi jer ja govorim kao neki mali investitor, mali ulagač, kao i što ste svi vi, da je nama zaista potrebno da se dogodi nešto da uzdrma tržište, da cijene padnu dolje, da Bitcoin padne, da sve klekne, da bi mi mogli onda kupovati Bitcoin po 10, 12, 15, 17 tisuća dolara. Međutim, kad veliki igrači ovo javno govore, onda to nije samo nada. Oni se kao nadaju, oni imaju moć da oni to i naprave. E to je velika razlika. On je jedan od prvih ljudi koji su govorili o ljudima e, e, Celzijus će kleknuti, Celzijus ovo, Celzijus ono. Onda dolazimo do toga da je on imao informacije o Celzijusu. Kad niko drugi nije imao informacije o tome da je FTX, sad se ovih dana raspetljava, FTX je jedan od onih koji su utjecali da Celzijus klekne. Da li mi pričamo o jednoj od najvećih manipulacija ikada? E onda je opasno kad on govori Potrebno je nešto veliko da se dogodi. Govori potrebno je, a on možda zna da se događa i dio je ekipe koja kreira to događanje, to rušenje, rušenje kripto tržišta da bi oni mogli ući, ući i uzeti lovu. Tako da sve pet, nastala je panika. Zašto je ovih dana nastala panika? Zašto već dva dana, odnosno zadnja 24 sata, baš malo jače cijene padaju? To, je, to će biti sad ova sljedeća tema. Prije toga vam moram reći da je ostalo još, 39 dana nagradna igra traje 39 dana još za sve sudionike, za sve obožavatelje, za sve pratitelje ovoga kanala, za sve vas koji pratite kanal Kripto Teme, imate link u opisu ovog videa. Ako ste novi, još nikad nemate i niste napravili account na menjačnici Kriptomat, dobit ćete samo kao sudionik 20 eura bonus. Svi vi, svi vi koji napravite account na menjačnici Kriptomat i kupite bilo koju kriptovalutu vrijednosti 100 eura. Ne mora to čak biti ni kriptovaluta neka koja ide gore dolje. Kupite si stablecoin. Možete i to. Za 100 eura minimalno dobijete 20 eura bonus i tako sudjelujete u izvlačenju. A ako imate akaunt od prije na kriptomatu, vas je takvih preko 2000 koji nikad ništa niste kupili, vi isto možete sudjelovati, samo se logirate na postojeći akaunt, kupite nešto za 100 eura, dobijete 20 eura bonus i sudjelovat ćete u izvlačenju. Idemo odmah na sljedeću temu da ne gubimo puno vremena. Zašto je opet nastala panika na tržištu FTX je opet uzrok, naravno, neki haker koji je ukrao 300-400 miliona dolara na, kroz taj backdoor koji je neki haker opet napravio, možete misliti kao neki haker, znači sem osobno vjerojatno, ovaj, ukra ukradeno je stotine miliona dolara u Ethereumu i zadnja 24 sata upravo taj haker, uh, agresivno prodaje Ethereum, prodaje velike količine Ethereuma, dumpa Ethereum, ruši mu cijenu, lančano je onda dogodilo se da se ruše i drugim kriptovalutama cijene, radi se o desecima miliona dolara svaki sat, tako da to je jedan od uzroka zašto je sad opet sve uzdrmano. Međutim, kad pričamo da je nešto uzdrmano, moramo se vratiti u 2013. godinu MT Gox, jedna od najvećih afera u kripto svijetu. Znate li koliko, kolik je bio postotak market kapa koji je oštećen, koji je nestao nakon te afere? 70%. 70%. Mi sad pričamo o situaciji FTX, jedna od najvećih afera u povijesti, uzdrmanje kripto svijet, milioni ljudi ostali bez svih sredstava i tako dalje. Znate li koliko je oštećen market cap u ovoj aferi? Lančano desetak posto tako da nije to baš tolika velika drama kao što se priča. Naravno, postoji veliki problem naravno mnogi su ostali bez sredstava na mjenjačnicama. Naravno mnogi mnogi koji su koji su išli na all in na jednu mjenjačnicu, mnogi koji kriptovalute su održali isključivo na jednoj mjenjačnici su sada ostali bez svega i naravno da je preporuka svakome da si nabave leđer da si barem dio sredstava, barem ona koja, koja holda long term, da si prebaci na leđer, na svoj novčanik, da si ga spremi negdje u ormar ispod kreveta, da ga čuva na sigurnom i nitko živ ne može mu uzeti njegove kriptovalute. Međutim, mnogi su imali na FTX-u sve i mnogi su sada ostali bez svega, ali kažem vam, desetak postoje uzdrman market cap. Idemo dalje, prije 12 godina... Da li ste znali ovaj podatak na današnji dan za 1 dolar mogli ste kupiti 4 bitcoina? 4 bitcoina. Hrvoje Prpić je prije 5 godina bio 60x na Bitcoinu. Puta 60 prije bull rana 2018. Još nije prodao dan danas. Danas je Bitcoin na 16.000 pa vi računajte koliko je on u plusu. Nećemo se sad baviti s tim. Veliki video, jedan lijepi intervju, jedan od najdražih mojih videa sam snimio s njim. Potražite ga ovdje na kanalu, pogledajte kad uhvatite vremena. Mi idemo dalje. Strašan statistički podatak ljudi dolazi iz Amerike. Čisto da znate da Nismo mi toliko daleko od Amerike, mi smo čak dosta iza i bojim se da će i nas čekati ovakve stvari. I zato je važno radite na sebi, učite, naučite neki novi skills, bavite se s još nečim. Nemojte, os nemojte se osloniti samo na vaš posao 9 do 5 što se kaže pa nešto sitno da ulažete u kripto od svoje plaće, probajte si pronaći još neki izvor prihoda i onda još od toga ulažite u kripto. Podatak mi je strašan. Svi američki beskućnici kad se stave na jedan kup znači u americi ako izdvojimo od ukupnog broja stanovnika u americi samo beskućnike od njih koji su beskućnici znate li da 40% posto njih ima posao za stalno i sad kad vi kažete u hrvatskoj u bosni srbiji sloveniji makedoniji nemam pojma ajde barem imam posao za stalno svijet se mijenja dolaze vremena kad vam ni posao za stalno neće biti dovoljan da preživite ljudi danas gledaju posao za stalno da im je dovoljan da dignu kredit 7-8-9% kamatu, da si kupe novi auto, da kupe stan veći koji im ne treba, da upadaju još veće probleme, loše investiraju. Financijska edukacija je ključ danas. Veliki postotak zaposlenih ljudi su beskusnici. Tako da, pazite, kad smo već u Americi, podatak, jako pozitivan podatak za Bitcoin, gradonačelnik New Yorka i dalje u ovom ludilu u ovim aferama koje se događaju, koje malo više tresu Ameriku nego nas, jer je puno više ljudi bilo na FTX-u iz Amerike, to je bila tamo jedna od najvećih mjenjašnica. On kaže da su ovo, pazite, da su ovo nevjerojatna vremena i nevjerojatna prilika za sve one koji sada investiraju u kriptovalute. Tako da čovjek je izrazito pozitivan. Što imamo dalje? Već sam spomenuo Ledger, najsigurniji naučanik na svijetu, međutim Drake, jedan od najpoznatijih artista današnjice, pohvalio se javno na svom Instagramu pred milionima followera, pred milionima onih koji prate njega, njegov put, njegovu priču, pohvalio se, stavio je story gdje se hvali da je stigao Ledger, a da će uskoro kupiti i Bitcoin. Tako da, jako, jako lijepa stvar. Što imamo dalje? 220.000 Bitcoine je povučeno na mjenjačnicu u samo 7 dana, to je isto jako zanimljiv podatka, podatak. Prije smo pričali o tome kako jedan milijarder kaže da su kriptovalute jako loše, da, da ih koriste mnogi za kriminalne aktivnosti. Međutim, imamo drugoga milijardera, Black Ackman. On kaže da su kriptovalute tu da ostanu, da nema panike i da je sada idealno vrijeme za investiranje u kriptovalute. Što imamo dalje? Cizi Binance je izjavio za Sam Bankmana, on je psiho. A kad sam ja pitao Hrva Prpića Cizi Binance ili Sam Bankman, njegov odgovor je bio niti jedan. Pogledajte cijeli intervju sa Hrvojem, jako zanimljivo, pogledajte ostale videa na kanalu u opisu ovog videa, link za sudjelovanje u nagradnoj igri, nabavite si Ledger i vidimo se uskoro u idućem videu.